Često u ordinaciji vidim ljude koji mi dolaze koji imaju trnce u rukama, a često je problem prednji dio vrata, stisnuti mišići oko područja vrata, stisnuti mišići, kratki ovi prsni i onda svi poslovi koji radimo, koji su napred s rukama, često nekakve poslovi na blagajni, uredski poslovi i tako dalje, često će zahtijevati aktivaciju ovih vratnih mišića gdje prolaze najčešće te arterije i živci koji se granaju u ruke kroz određene slojeve mišića prsnog dijela ovdje i podpazušnih ovdje mišića. Dakle, svako od nas ima jedan ručnik. Dakle, možemo uzeti ovako jedan ručnik i sada šta će nam biti cilj? Ojačati ovaj tu prednji dio vrata. Ja ih zovem vratni trbušnjaci. Dakle, presavijemo ručnik ovako na pola, pa još jednom na pola i sada samo stavimo iza ovako na zatiljak. Ovdje nam se lijepo ovako ručnik osjeti i sada lijepo stanemo uspravno i napnemo rukama ručnik prema naprijed, a glavu uvlačimo prema nazad kao ladicu nekakvu i zadržimo 5 do 10 sekundi. Zatim polako otpuštamo kontrolirano prema naprijed. Kao što vidite, pokriti isključivo iz vrata. Dakle, nemojte povlačiti cijelo tijelo prema nazad. Kada gledam ljude, kada im pokazujem, svi naprave ovo i onda dižu bradu prema gore. Znači, cilj je stalno da brada bude uvučena kao neka ladica. Dakle, uzeti ručnik, staviti iza, lijepo se uspraviti, povući, stisnuti 5 do 10 sekundi, paziti samo da nemate nekakve bolove. Dakle, nemojte raditi ako osjetite nekakvu ružnu bol. Ako ti se sviđa ovakav sadržaj, komentiraj dolje leđa i poslati ću ti besplatnu knjižicu u kojoj ćeš naučiti sve one osnovne stvari kako si pomoći kada imaš bol, te što napraviti da ta bol više ne bude ovdje prisutna. Dakle, smanjite trnce sa ovom jednostavnom vježbom, lajkajte ovaj video i podijelite nekome kome ovo zaista treba.